Poštovani gledalci, dobro večer, dobrodošli. Još jedan Telering večeras imamo atipičnog gosta koji ćemo pokazati, dokazati da je potpuno normalan čovjek. Na relaciji Travnik-Sarajevo-Beograd stigao je do Banja Ruke. A ko je vaš i naš večerašnji gost vidit ćete u priči kolege Ljubomira Sladovića. Pisac, književnik, novinar. Rođen 1977. godine u Travniku, rodnom gradu za sada jedinog srpskog nobelovca. Na Filozofskom fakultetu u Sarajevu diplomirao je i magistrirao engleski jezik, englesku i američku književnost. Objavio više romana, priča i eseja koji su prevedeni na nekoliko stranih jezika. Prvi novinarski tekst objavio je u januaru 1996. povodom smrti ruskog pjesnika Josifa Brodskog. Za 2,5 šlajfne tog teksta dobio je honorar od 100 njemačkih maraka, što je u to vrijeme bio nečiji mjesečni honorar. Od tada ne prestaje da se bavi novinarstvom. Tekstovi su mu objavljivani u Feralu, Monitoru, Danima, Vremenu, od Hrvatske, Sarajeva, preko Beograda do Podgorice. Dugo je pisao za Sarajevsko oslobođenje, u kojem je bio zamjenik glavnog urednika. 2012. godine Sarajevo zamjenjuje Beogradom, gdje piše za nekoliko listova, ali nastavlja i saradnju sa oslobođenjem, sve do maja 2021. Druženje sa nobelovcem Petrom Handkeom, višestruko nagrađivanim režiserom Emirom Kusturicom i pjevanje ljubavne pjesme koju je napisao Makedonac, a otpjevao Bošnjak, očigledno je za sarajevsku raju bilo previše. Oslobođenjem mu pod pritiskom javnosti daje otkaz. 2013. dobio je nagradu za najboljeg novinara BiH u štampanim medijima. Dobitnik je i nagrada Stanislav Staša Marinković, koju dodjeljuje list Danas, kao i nagrade Bogdan Tirnanić, Udruženja novinara Srbije. Na početku karijere dobio je i nagradu Soroš fondacije. Na pitanje da li može zamisliti da danas dobije sličnu nagradu, odgovorio je: "Mogu zamisliti sebe da je primam, ali ne mogu zamisliti njih da mi je daju." Muharem Bazdulj. Evo, vidjeli ste. Dobro mi došao. Hvala ti, Mato, bolje te našao. Mlad čovjek, 77. godište, i prvo kad sam te vidio danas što mi je palo na pamet, a 20 knjiga. Jesi ti normalan? A znaš šta, zanimljivo je kad kažeš 77. godište, meni je to prijatnije nego da kažeš 45 godina. Znaš, kad kažeš 45 godina, to i nije neka mladost, i kad gledaš istoriju književnosti, naročito 19. vijek, rani 20. masu imamo, da tako kažem, velikih opusa koji su danas u lektirama, na fakultetskim programima, koji su bili završeni do nažalost, jer nekim ljudima nije Bog ili priroda ili sudbina dali duže da žive. Tako da ja nekad, vjeruj mi, čak prije da sam sebe ukorim, uslovno rečeno, što nisam više uradio nego... Pa ne, mislim, čovjek ne može sebe da gleda, da tako kažem, na način na koji gledaju drugi ljudi. Ima jedna, jer kolega je lijepo rekao, i da je moje formalno obrazovanje se tiče engleske književnosti, ima jedna čuvena pjesma, možda i najvažnijeg škotskog pjesnika svih vremena, Roberta Burnsa, koja se zove, pazi, dobar je naslov, zove se "To a Louse", zove se "Jednoj vaški". I zašto je on posvetio pjesmu vaški? On je bio u crkvi i vidio neku plemkinju iz Edimburga koja je onako sva bila sređena na kinđu, renasa, ne znam u kakvoj bundi, za kakvim zlatom, ali imala vašku u kosi. I onda je on otprilike rekao džaba njoj sve, kad ja vidim njenu vašku i vidim da, što bi se rekao, žena se ne pere. I onda taj... To je nešto poslovično, kao što kod nas ljudi znaju Njegoša, jel, gleda majmun sebe u zrcalo u Škotskoj, svako dijete zna taj stih, ne možemo vidjeti sebe kako nas drugi vide. To sad može... A kako tebe drugi vide? Pa to, vjerojatno, drugi... Bolje znaju. Različiti ljudi me vide, vjerojatno, na različite načine, ono što... Jer to je opet možda danas posljedica te digitalizacije i strašne, da kažem, demokratizacije javnog prostora, da danas možda dolaze mnogo više nego, ne samo prije 100-200, nego i prije 10-20 godina. Svjesni smo možda stavova drugih ljudi o nama, načina na kojih, barem iznose i meni, znaš, to je jedna od onih odvratnih fraza koje mi kao novinar bi trebali da izbjegavamo, ali nekad i one dobro opisuju stvar, ono kaže ili ga vole ili mrze. Nisu ravnodušne. Bilo bi, Muhareme, najbanalnije pitanje novinara. Imam dovoljno godine za sve, pa te to neću pitati. Dovoljno je što si rođen u Travniku, jer vi iz Travnika svi kad popijete one plave vode izgleda dobijete dar pisanja. Zbog naših gledala sad kažem da je i tvoja majka pisac. Da, ne znam, Ivo Andrić je Travničan, Vajta Josip Jaković. Evo ti sad, možda sigurno se ogriješio neke, ali dovoljno i ovo. Kako si se ti našao u tom poslu? Jel ti živiš od toga? Pa živim od pisanja s tim što pisanje podrazumijeva i novinarsko pisanje, publicističko. A kako se sluša, pa to je, spomenuo si moju majku, meni je sigurno njen primjer, ona je zaradila penziju kao doktor medicine, mikrobiolog, ali bila je šef mikrobiološke laboratorije u bolnici u Travniku, ali je, pošto je imala neku sklonost književnosti još od srednje škole, uvijek je pisala. I onda se desilo čak u onoj Jugoslaviji velikoj, kad su bile samo državne izdavačke kuće, kad je bilo mnogo teže zapravo postati pisac, tražilo se neke vrlo ozbiljne recenzije. Ona, kad je meni bilo 12 ili 13 godina, objavila u jednom od najvećih jugoslovenskih izdavača Veselinu Maslešu sarajevskom roman. I meni je, poslije kad sam razmišljao, sigurno njen primjer bio inspirativan da je to moguće. Zvijezda vodilja. Da. Isto tako, meni bilo jako zanimljivo, u Banja Luci, u gradu u kojem postoji ulica Duška Trifunovića, urednik prve knjige moje mame je bio Duško Trifunović. I onda je on dolazio u Travnik, tako da kažem, poslovno. Ja sam možda imao, ne znam, 10 godina kad sam upoznao Duška Trifunovića, kojeg sam znao kao čovjeka s televizije, šta djeca znaju o zavičaju. I baš mi je jedan prijatelj iz Beograda nedavno pričao kako je on, njegov se valjda stric, družio sa Duškom Radovićem. I onda je on upoznao kao dječak Duška Radovića i bio jako egzaltiran time. Otprilike šta je u Beogradu i Srbiji bio Duško Radović, u Bosni, Sarajevu i tako da je bio Duško Trifunović. Tako da sigurno, s jedne strane, taj porodični pedigre mi je značio i pomogao mi je. S druge strane, da, i kad pominješ Andrića, to je isto jako... Ajde, ne samo što sam tu rodio, što je u tom malom gradu i od, da kažem, moje zgrade, taj njegov muzej bukvalno udaljen, ne znam, kao zgrada vlade od zgrade RTRS-a, znači 100 metara, nego i što je on, taj Travnik, u nekim od svojih najvažnijih što romana, što priča opisao, od onog čuvenog početka Travničke hronike do priče o Veziralom slonu. I on kaže sa jednim tipičnim onomandrićevskom ironijom da nikad niko ko se rodio u Travniku nije pomislio da se on rodio za obične stvari. Tako da vrlo moguće da ta neka vrsta možda te inicijalne hrabrosti da pokušaš da uđeš u javnost, u javni život, da ti drugi ljudi prosuđuju, možda potiče od toga. Jer siguran sam da i ti imaš ta iskustva i naši gledalci. Recimo, zaista, bez ikakve kurtoazije, neki od najpametnijih, najtalentovanijih ljudi koje ja poznajem su ljudi, da tako kažem, koji ne učestvuju u javnom životu, ne zato što nemaju talent, daleko od toga, nadprosječno su talentovani. Ne zato što nemaju čak ni neku potrebu, jer pokazuju to u privatnom životu da utiču na druge, nego nemaju... Ajde, hrabrost je vjerojatno najbolja tu riječ, jer što reče jedan meni strašno drag savremeni filozof, hrabrost je jedina vrlina koju ne možeš fingirati. Mi možemo otići plastičnom hirurgu da budemo ljepši, možemo pričati stranim riječima da izgledamo pametnije, možemo nositi štikle ili potpetice da izgledamo više ili šta god, ali hrabrost je, ne možeš fingirati. Hrabrost se uvijek dokazuje, što bi rekli opet ti filozofi, performativno, u svakom trenutku. A malo ti to znaš, isto kao čovjek koji, evo, decenijama učestvuje u javnom životu, može to biti novinarstvo, pisanje, politika, uvijek je da izađeš tako, što bi rekli, na agoru, na trg, odnosno danas u mediji treba neka hrabrost. ali zbog Travnika i zbog nekih drugih stvari namjerno nisam htio pomenuti Čiru Blaževića, koji će danas, evo, kad se ovo emituje, biti sahranjen. I neću da kažem, saučešće njegove porodice, Čiro je bio naš. Čiro je bio naš. Ja sad ti mogu reći, to je jedna od stvari koju Čiro je jeli u toj fazi kad je bio, što bi rekli u Zagrebu, Bog otac s onim bijelim šalom i kad je donio Dinamu poslije 24 godine titulu. On je naravno poslije, između 82. odnosno na ljeto 82. između prvenstva 82. doveo Dinamo da se priprema na Vlašić. Nigdje drugo. I ja imam negdje u onim starinskim, to je doba starih fotoaparata, ne mobilnih, imam slike sa 5 godina sa Čirom i Markom Linarićem. Jer sam ja, jeli, rekao si 77, 82, sam imao 5 godina, tako da meni je Čiro, osim te zemljačke sentimentalne slabosti, mi je bukvalno kao ono živa osoba od krvi i mesa, mi je neka draga uspomena iz djetinjstva. Ti imaš iskustva sa ovakvim emisijama, malo sam te uveo da te, što bi se rekao, odledim, reklamne poruke, a nakon toga puno ozbiljnije i vruće priče. Analize, istraživačke priče, ekskluzivni intervjui, politički magazin Pečat četvrtkom od 21 čas. Muharem Bazdulj je vaš i naš večerašnji gost, prije ovih puno ozbiljnijih i ovih priča koji je rekao. Imao sam sreću u svom životu, ono sad imam puno godine za sve, pa sam upoznao i Duška i Čiru. Čak sam išao Duško Radović u Sremske, Dušku Trifunović u Sremske Karlovce, jeli? Ali kako starimo s tim ljudima, naravno sve najbolji jer su zaslužili, nikada mi njih nećemo dostići, a tebi želim da dostigneš. Jer ti smatraš piscem, književnikom, smatraš da si to? Pa jesam, mislim, objavljam neke knjige. Ja ne mistifikujem. Neke knjige. Pa ne, ja ne mislim da treba mistifikovati. Kakvi ćemo mi, da tako kažem, biti pisci u istoriji književnosti, to odlučuje što kažu Vrijeme kao najveći sudija. Ja nemam neku, uslovno rečeno, očito da imam neku ambiciju čim to što pišem objavljujem, ali ne optužujem se tim mjestom u krajnjoj, to ne zavisi od nas. Znači, držite mjesto, što bi se rekao. Dobro, ali pošto ne drži mjesto, sad ja ne znam da li da budem direktan prema tebi, da bi neke stvari pojasnili da okolo kao mačka. Kako god hoćeš, mislim, nemoj se ono, kako misliš da se gledalcima više prijeti. Jesi li ti četnik? Ma nisam četnik, jesi normalan, ja sam partizan. Što mene pitaš, jesam normalan? Ja šta sam sve pročitao kad si bio sa Handkeom i kad su te otjerali iz oslobođenja. Bilo je tu i gorih naziva i ti to znaš. Pa prvo da kažem, ne znam, mislim, to je, ajde čekaj, kad se tu dvojicu ljudi spomenuo, ono, imaš Emira Kusturica, sina Murata Kusturice, prvoborca koji je sa krajiškom brigadom, ne znam više kojom, 17. ako se ne varam, oslobodio Beograd i Vršac i tako dalje. Imaš Petra Handkea, čije su neka od najboljih dijela drame o slovenačkim partizanima, koji je po majčinoj liniji, da tako kažem, Slovenac, potpuno partizanske projugoslovenske orijentacije. I sad, da pustim da završim, i ja isto tako, moja familija je i sa očeve i sa majčine strane u Drugom svjetskom ratu bila partizanska i propartizanska. Ako hoćeš da ti još polušaljiva, u stvari ne šaljiva, čak smo ta trojica ljudi o kojem govoriš, su čak i u futbalu svi navijači partizana. Tako da, ako mene pitaš uopšte o mojim, ako si već upotrebio taj izraz... Svjetonazoru. Moj svjetonazor je partizanski, to nije nikakva. Pa imao si moju majicu sa Užičkom republikom u ovom prilogu kolege Sladovića. I ti si imao tu majicu. Da, pa kažem, da. ali ti znaš, nisi ti naivan, naš iskustvo, bez obzira što si mlad, mlađi si od mene. Nije moderno biti partizan na Balkanu. A to mi je jasno. Pa ako govoriš već o tome, nažalost, ako hoćeš ta struja u javnosti koja je mene proglasila četnikom, to je struja za koju je svaka Jugoslavija velika Srbija, svako Jugoslovenstvo veliko srpstvo i oni, ako hoćeš, u suštini možda petokraku mrze više od kokarde. Oni će ti uvijek reći da je Ratko Mladić zapravo čitavu svoju vojnu karijeru do zadnjih, ne znam, par godina proveo pod petokrakom. Oni će vrlo rado da kažu da je socijalistička Jugoslavija služila da muslimane, sadašnje bošnjake uljuljka, da ne budu spremni za ono što im se sprema i tako dalje. Ako ćeš, što ti kažeš, ako ćemo biti direktni, tvoj zemo Emir Hadžihafizbegović u onoj svojoj čuvenoj monodrami ratnoj govorio kako su Bošnjaci gledali nedeljno popodne televizije Beograd, a istovremeno im je neko spremao genocid i ne znam šta. Kako bi rekao, iz te perspektive ti čak i ako imaš partizansku ideologiju i svjetonazor, ti si njima četnik. Nemoj mi Emira Hadžihafizbegovića napada, to je najbolji glumac na Balkanu. Ja ne govorim ništa o njegovim glumačkim kvalitetima. Čak nije ovo, ja se sjećam, ja sam tu monodramu i gledao, zato se sjećam tako. Gledao sam i ja, da, znam. Pošto nije moderno biti partizan, te partizanske obitelji odmah te napadaju, naravno. Ajde ti meni sad fino pojasnije, kasnije ćemo mi o Kusturici i Handkeu još, što si onda ti kao takav dobio otkaz u oslobođenju. Da li je to sa Handkeom bio samo povod ili si ti to osjetio i prije da postoji nekih... Nisam iskren da budem osjetio prije ni trunke, a nisam osjetio između ostalog zato što je glavna urednica oslobođenja, koja je također travničanka, koju ja znam iz prethodnog perioda iz dana i kroz cijeli period u oslobođenju, očito radila ono što glavni urednik treba da radi, bila je neka vrsta gromobrana. Do mene su posredno dolazile informacije da ljudi na nju oko mene vrše pritisak i ranije i tako dalje i pisali su ljudi po društvenim mrežama šta to oslobođenju treba, taj Bazdulj i tako dalje. Međutim, meni zaista nijednom jedini put ni oko tema tekstova, ni oko načina koji sam pisao, meni prvenstveno mislim konkretno na jednu osobu, dakle Vildanu, ali i uredništvo generalno, nije ništa zamjeralo. To kad se desilo, to je bio ono što danas je moderno reći, krizni menadžment. Ja zaista, to sam rekao i tih dana i to mi je važno da kažem. Ja tu nemam u vezi te situacije neko ogorčenje. Ja iskreno da budem, ja sam u oslobođenju tom pisao 12 godina. Ja sam čovjek koji je u malo čemu u životu od izdavačkih kuća, drugih medija, da ne govorim maltene o privatnom životu, imao kontinuitete od 12 godina. Možda je i bilo vrijeme da ta saradnja na ovaj ili na onaj način da se završi. Tako da, zašto je to bilo? To zaista ja... Dobro, Muharem, ali postoji način i način? To si u pravu. Jer ti ode iz oslobođenja, mada si ti prije preselio u Beograd, ti ode iz oslobođenja u Beograd i ode Muharem Bazdulj, Muharem, musliman 1/1, četnik. Pa to ti je ta situacija u kojoj ti nemaš, da tako kažem, to je kao onome što naš narod voli da kaže, ono, ako ti kažu da si pijan, ti makar ako nisi omiriso, alkohol ti lezi i valjaj se. Mi imamo tu ideju da ljudi pokušavaju da kažem, drugim ljudima nametnu neku vrstu uloge koja njima suštinski nema nikakvu. Mislim, meni je to potpuno apsurdno uopšte i to su situacije u kojoj Kao sada ja ne znam... A kakav je inače tvoj svjetonazor? Ti si rekao, ne znam, partizanska porodica. Kakav je tvoj svjetonazor inače? I da li se dotičeš politike ili ne želiš uopšte da... Ma mislim, šta znači dotičem se politike? Ja sam čovjek koji je, nisam nikad bio, i tu frazu mrzim, ali nekad je moraš govoriti, nikad nisam bio član nijedne političke partije. Nisam se nikad bavio politikom na način da sam promovisao neku partiju ili nekog političara i tako dalje. Ono što ja sam radio kroz dio novinarskog rada, pisao sam između ostalog i tekstove koji spadaju u žanr političkog komentara i iznosio sam neke političke stavove kroz neke intervjue i neke nastupe. Ti sad kako mene pitaš, ja sam čovjek koji smatra da je Jugoslavija bila optimalno rješenje političke sudbine malih balkanskih južnoslovenskih naroda. Ja mislim da je raspad Jugoslavije njih, što bi rekao pokojni Stojan Cerović, izveo iz istorije. Ja mislim da mi zapravo nijedan od ovih naroda više nema, da tako kažem, uopšte neku vrstu istorijskog subjekta. Mi smo postali istorijski objekat i to je jako tragično, bukvalno u kontekstu one jevrajske poslovice da Bog da imao pa nemao, jer smo mi prethodnih 40 godina, imajući u vidu da je to opet u svjetskim okvirima bila relativno mala zemlja, od 20 miliona ljudi, mi smo bili gotovo nevjerovatno snažan i aktivan akter istorije. Dakle, evo, jedan banalan primjer, ti ćeš se toga sjetiti, ti si stariji od mene, ali i ljudi između nas se toga sjećaju, kad se priča o pokretu nesvrstanih. Kad se mi smo kod djeca gledali u udžbenicima onu sliku Tito Nehru Naser. I sad, na tim slikama, čak sad banalizujemo, ali ako gledaš govor tijela, ako gledaš dinamiku, ako gledaš činjenicu da je prvi kongres nesvrstanih bio u Beogradu, a ne u New Delhiju ili Kairu, ti vidiš da je on u tom trojstvu dominantan. Indija i Egipat su ogromne sile. Indija ima preko milijardu stanovnika, po većini prognoza za 10 godina će prestići Kinu. Egipat je najvažnija arapska nacija, najvažnija možda zemlja u Africi. Mi smo tu bili. To je meni pričao prijatelj koji radi u Ujedinjenim nacijama. Reuters je pravio skraćenice, pošto bude generalna skupština, pa ne možete vi saznat šta su sve zemlje rekle. Reuters je samo pravio skraćenice, važno je šta kaže Amerika, šta kaže Sovjetski savez, šta kaže Jugoslavija. Mi smo objektivno u jednom ne tako kratkom istorijskom periodu bili zemlja važnija globalno geopolitički, ne znam, od neke Francuske. I nama se sad desio jedan potpuni raspad u kojem, ako ćemo mi sad već ulaziti u finese, iako je zato trebalo mnogo više od jedne emisije, mi na kraju vodimo već 30 godina dijalog ko je kriv što se ta zemlja raspala. Ono možda zbog čega su mene proglasili, time čemu su proglasili, što ja ne pristajem na simplifikaciju da se ona raspala isključivo zbog srpske krivice i srpskog faktora. Dakle, vi ne možete mene... Pominjali smo ja i ti prije ovog emisije u privatnom razgovoru Stjepana Mesića. Kad Stjepan Mesić se vrati iz Beograda u Hrvatski sabor i kaže moja misija je završena, Jugoslavije više nema, ja zaista ne mogu da mislim da on misli na neku Jugoslaviju Miloševića. On misli na svaku Jugoslaviju. I onda, ako o tome razgovaramo, mi onda dolazimo do nekih razmimoilaženja, naravno, ali ideja da tako kažem... da se sad moja politička orijentacija zbog toga na taj način falsifikuje meni apsurdno, ali tako sad ja. Nisam pitao nikog prije, ali hoću tebe da pitam, obzirom i na tvoje godine, i na tvoju priču, na tvoje stavove. Muhareme, zašto smo mi zadnji put bili sretni u toj Jugoslaviji? Čitav region, svih 6 republika nakon raspada Jugoslavije su nesretni ljudi. Pa čak i Slovenci. Pa ja mislim da smo mi ispali ovdje, da kažem, svi, a možda, ajde tako kažem sad, ako ćemo ulaziti već u te finese, možda Srbi i muslimani, odnosno bošnjaci, najveće budale. Sa idejom da smo shvatili da nam je naša kuća odgovarala, tek se ta kuća zapalila. Tu ima, kako da kažem, kompleksna je priča. Ja mislim da Jugoslavija je i nastala kada su bile pogodne geopolitičke okolnosti iza Prvog svjetskog rata. Ona je sa padom Berlinskog zida, sa prestankom potrebe da postoji kao neka tampon zona između istočnog i zapadnog bloka, prestala da odgovara i Americi i Sovjetskom savezu i zapravo na neki način se čitav svijet urotio da je više ne bude, s tim da smo mi bili, da smo mi kao ti narodi o kojim ti govoriš bili pametniji, mi smo to možda mogli i da sačuvamo, ali ovako ne. Jer kad gledaš zaista, kad gledaš ovo što se dešava, otprilike sad će biti za koji dan prva godišnjica, kad gledaš ovo što se dešava sad između Rusije i Ukrajine, ti tačno imaš dojam da smo mi možda i bili kao neki ono... Kad se pravi eksperiment na malom maketa onoga... Poligon, da. Možda nam neko ništa nije ponudio ni slično ni bolje, pa smo zbog toga nesretni. Osim ovih političara, oni su uvijek sretni. Znaš šta, kad kažeš ponudio, ima jedan tu... Ima tu jedan detalj o kojem sam ja često razmišljao i nešto sam par puta i pokušao da pišem o tome. Nije imao i u Prvom svjetskom ratu i u Drugom svjetskom ratu postojali su neke snage, one su mogle biti na početku i slabe i skoro simboličke, ali koje su se za tu zemlju ipak borile. Eto, ti partizani, to je danas ti kad gledaš, to je skoro potpuno nevjerovatno. Ti gledaš broj članova partije, broj skojevaca u Evropi koja je bukvalno cijela od kanala La Manche do pred Moskvu pod potpuno sigurnom i da tako kažem ko kamen čvrstom vladavinom Njemačke i onda, ne znam, ode par hiljada ljudi ode u šumu. Ovdje čini mi se da je jednostavno u tom prethodnom periodu, prethodnih 20 godina, ta ideja Jugoslavije na neki način izjedena iznutra. Da je onako... Mislim, komplikovana je priča i vjerojatno nema smisla da sad odlazimo u istorijsku emisiju. Evo nećemo. Ali u jednoj rečenici mi pojasni sad sve ovo što si ti rekao. Ti si natuknuo dosta stvari o kojima onaj ko hoće može razmišljati, naravno. A ko tebe sluša? Koje je pogodno tlo o kojem ti možeš ovo govoriti s razumom? Pa to ti je odlično pitanje, ali meni se čini, to je jedna od stvari koja mene, da tako kažem, održava u da kažem, istrajnosti da to govorim, to ljudi slušaju. Da tako kažem, takozvani obični ljudi, kako god to izgledalo. Ja nekad se skoro, glupo reći, uplašim, ali budem onako dirnut brojem ljudi koje, ali zaista srećem na dnevnoj bazi, koji mi govore da im ti moji stavovi, da to što ja govorim nešto znači. Ali bukvalno, evo, dolazeći u Banja Luku, avionom sam došao, bio je onaj red veliki, kako u to doba puno aviona, i maše meni jedan graničar, ja sad gledam je li meni red, i kao postavio se, mislim, stvar zvuči skoro pa čovjek je iz nekog sela između Sanskog mosta iz Bosanske Krupe, on je sad, policijski ili graničarski službenik Republike Srbije, a on meni ovako mi kaže. Major kaže, Muhareme otprilike kaže mi da su svi kao nas dvojica, on meni kaže, ovo bi se mi lako dogovorili, kaže, zašto se u Bosni ne živi normalno? Kaže mi doslovno čovjek ovako, kaže, meni je stalo do Republike Srpske kao neke sigurne Srbe, ali isto tako ja u smislu nikad neću bježati od toga što sam Bosanac. I recimo taj policajac koji sada živi tamo i ne samo to što živi, nego je službenik Ministarstva unutrašnjih poslova jedne susjedne države, čini mi se da sažima jedan osjećaj koji takozvani obični ljudi vrlo često... Meni se čini kad god, zaista, ja sam ono... relativno često, da kažem, književno-novinarskim poslovima od, ne znam, Bijeljine sam bio skoro, ne znam, odem u Travnik kod svoje familije. Često odem... Kad pričam, kako to zvučalo stereotipno, konobari, taksisti, ljudi koje onako srećeš, oni svi imaju neke stavove koji, što bi naš narod rekao, su UPD-ka. Oni imaju neku ideju, daj da se živi normalno, daj da se kao... To svaki građanin ove države. E sad, ova tvoja priča koju ti govoriš, ok, slažem se s njom, recimo da smo istomišljenici, ali kako ona pije vode u Sarajevu? Pa ja ti kažem, i u Sarajevu mislim, ne mislim da su u Sarajevu obični ljudi, o kojim govorim ovdje drugči. Ono u čemu Sarajevo kao, da tako kažem, metafora, mislim da ima često negativan upliv je što tu postoji velika koncentracija nečega što se, ajde, može nazvati elitom, to su često ljudi... iz politike, iz javnosti, što bi se ovim današnjim rječnikom društvenih mreža mogli reći, influenceri, koji meni se čini imaju neku vrstu vrlo moguće i materijalne i simboličke koristi na jednoj vrsti tenzije i toga. I ti to osjetiš, to vidiš. Činim se, pazi... Ali Muhareme, gdje je Sarajevo koje je bilo pomeni centar svijeta, kultura, muzika, sport. Imao sam najbanalniju stvar. Zorana Slavnić sam sreo u Beogradu. Nisam znao čovjeka lično. On mene kad je vidio u Beogradu, rekao mi je pričaj mi o Sarajevu. To Sarajevo svi vole i u Ljubljani, i u Zagrebu, i u Beogradu, ali to mi se Sarajevo negdje izgubilo. Pa gledaj, ima jedna objektivna, da kažem, mjerljiva stvar, egzaktna ako hoćeš. U cijeloj praktično bivšoj Jugoslaviji, ali u Bosni najviše, došlo je do ogromnog, kao posljedica rata, da se razumijemo, i nasilja, došlo je do ogromne promjene slike nekih gradova što se tiče njih nastavnika. Čini mi se, ne znam da li je to radio, to bi bilo zanimljivo, demografski, možda nigdje ta promjena nije bila toliko izražena kao u Sarajevu. Znate, recimo u Sarajevu vole jako, kad kažu ljudi u Srbiji da, ne znam, iz Sarajeva otišlo 150.000 Srba. Pa u Sarajevu vole jako to da relativizuju. Pa kaže, nije to tačno, ima istočno Sarajevo, Pale su prije rata bile dio grada. Ali ajde, okej, da uzmemo da su oni potpuno u pravu svojoj relativizaciji i da im čisto, što bi se reklo, argumente radi, kažemo, ok, nije 150.000, pola je od toga, 75.000. Znaš šta znači 75.000? Znaš šta znači ljudi, to je, recimo, to mi se, baš recimo živeći relativno već dugo u Beogradu, ajde, osim ovih ljudi koje svi znaju, medijskih ličnosti, ali vi tamo, u svakoj sferi društva, stalno srećete Sarajlije. I znaš šta je strašno zanimljivo? Svi oni imaju, svi, 99% njih, imaju u stvari jako pozitivan, naravno imaju pozitivno sjećanje na svoju mladost, ali imaju, ček se, i onda se krenu dešavati, kao ovaj incident na Ilidži sa roditeljima fudbalera, krenu se dešavati neke stvari koje, ne znam, jednostavno prave antireklamu. Ja sam vjerovatno, osim Travnika, u svom dosadašnjem životu najduže živio u Sarajevu. Ja ne mogu... Ja sam zadnja osoba... Kažem mi, Muhareme, da su Sarajlije najbolji ljudi na svijetu, samo ima malo u Sarajevu. To je, recimo, jedna od stvari koja ti zaista mora... Ja se sjećam, recimo, onog slučaja koji je meni bio potpuno, zaista nejasan, onoga napada na Neleta Karajlića. Dakle, Nelet Karajlić, vi stvarno, on je čovjek, to što ga ja poznajem, ovdje je nevažno, ali on nije čovjek ni po čemu davao neke izjave koje se mogu nazvati ni govorom mržnje, ni bilo šta. On je jedan čovjek koji, pa čak i sama ta činjenica da on dođe čovjek s hija na Jakoranu, pa ili ne znam je li ta ljeto bila, nije ni važno, uglavnom siđe dole sa jednom dobrom namjerom da se s nekim ljudima... Doživi neugodno. E tu meni nije... A najiskrenije... E ta sam radio s njim intervju na Jakoranu, baš kaj je to bilo. Da. Imao je strašno želje da se spusti dole. Ali da ne bi otišli daleko od ovog, kao kulturni radnik, kao pisac, kao čovjek, pojasni mi gdje se kod nas izgubila kultura dijaloga. Ili da budem još banalniji, Muhareme, gdje je bonton? Nekada davno kao dijete ja sam imao tu malu knjižicu bontona, pročitao sam ga ne znam koliko puta. Više to djeca niti čitaju, a i roditelji su zaboravili na bonton. To su dva različita pitanja koja se postavljaju. Da krenemo dobro. Da, potpuno bonton kao ideja najbanalnijeg poštovanja onog drugog. Znači, to je ono, bukvalno ono isto što ti kažeš, što se nekad učilo, ako hoćeš, i što postoji kao neka pseudo-religiozna sentenca, malte ne u svim religijima, ono, nemoj drugom, poželi što ne bi sebi, ono. Znači, opet, i on je, zaista, to je stvar koja postoji. Čini mi se stvarno da je nešto, to nije samo, da kažem, naše balkansko ili naše južnoslovensko. Čini mi se da bonton, evo, vidio si vjerovatno ovu potpuno skarednu karikaturu Charlie Hebdoa oko ovog zemljotresa u Turskoj. Ja, sloboda govora, sve ono je bilo, ali postoji. Znaš šta postoji? Evo, to sam ja razmišljao. Ja sam ljubitelj crnog humora. Ja čak mislim da u humoru malte ne treba biti granice. Čak i ova karikatura da je objavljena za 40-50 dana, koliko god bila neukusna, ali čovječe, ti neki ljudi još uvijek umiru u podruševima. Kad ti objavljuješ to, znaš, to je kao ono, zaista. Evo, ja sam nedavno... kad su bile ove priče, u zadnje vreme vidimo, i Čiro i stalno neko umre, pa onda ljudi ne mogu da... Evo, kad je umro Siniša Mihajlović, pa su onda ljudi krenuli da razne njegove političke... Sam uvijek rekao, to je isto. To je zajedničko i kod pravoslavnih, i kod katolika, i kod muslimana, ta ideja poslije smrti te 40-tine. Pusti 40 dana, ako ništa, da prođe, da ga ljudi ožale, a onda... Tako i ovaj... A ovo drugo pitanje, odnosno prvo kronološki tvoje, koje je možda... Kultura dijaloga. Što se tiče... Ali znaš šta, Mato? Kultura dijaloga, kultura spada u ovaj bonton. Ali mi dijalog više uopšte nema. Nema ni dijaloga. Jer znaš zašto? Dijalog traži, ono, di znači na latinski dva. Dijalog znači da razgovaraju neki ljudi koji se ne slažu. A mi ovdje imamo, pa isto da li si vidio, evo taj slučaj u kojem se, eto, u tom istom oslobođenju koje smo sad potencirali tako da su njima napravili kao kući, firmi, medijskoj, da tako kažem, toplog zeca, jer su ovoga Borisa Malagurskog režisera pozvali da im da intervju. Dakle, kolega Kenan Ćosić, mislim da zove, koji je dao intervju, je intervju vodio malte ne ono što na BBC zove hard talk. Vodio ga je na ivici grubosti. Incidenta. Ali opet, ni to nije dozvoljeno. Dakle, ovdje imate licemjerne pozive na kulturu dijaloga od ljudi koji dijalog ne žele. I ovo... Pričaju monologe. Ne samo pričaju monologe, nego oni, njima tenzija odgovara. Vi danas imate, objavljuju se eseji o tome kako je pogrešna relaksacija. Kaže, relaksacija je kao izraz. Pa ljudi, šta vi zaista želite? Vi stvarno, ono što jedan moj prijatelj kaže, mi, eto, koji imamo sad između 40 i 50 godina, mi smo svoj čitav odrasli život praktično proveli u vanrednoj situaciji. I ovaj moj prijatelj kaže, znaš šta, ja mislim sad da počne neka normalna situacija. Kaže, ja bi poludio jer ja nisam naučio na te, ali hajde bar da probam. Ajde da vratim situaciju normalu reklamne poruke. Razgovaramo sa Muharemom Bazduljem, novinarci, bez obzira što se književnik, ono, kad malo i to hljeba zagrizeš i to ne izlazi. koliko smo mi krivci što je to sve tako. Je li moglo drugačije? Je li trebalo drugačije? Vidio sam strašan intervju Bože Sušeca, sportskog novinara, kod kolege Stankovića, koji kaže za slučaj Rusije i Ukrajine izvještavajte o obje strane. Toga kod nas više nema. Svi smo navijači. Mi smo svi navijači i to izgleda groba. Što te više ljudi čuje, to ti je odgovornost veća. U tom smislu je odgovornost novinara, da kažem javnih intelektualaca, sigurno veća nego odgovornost, da tako kažem, ljudi, ne znam, šofera, pravnika, ekonomista, žena koja radi u kioscima i tako dalje. Međutim, isto tako meni se u posljednje vrijeme čini da ima pomalo i sujete, upravo možda što novinarstvo, kako smo mi znali. Znači, ja sam čovjek, za razliku od tebe, skoro 95% svojih, da kažem, novinarskih stvari radio u štampanom novinarstvu. A ti si pismeni, ja usmeni. Ne, očinu da ti kažem, ako što je štampano novinarstvo, u tom periodu, evo, isto kolega u prilogu rekao, znači ja sam 96. objavio u nekom ozbiljnom listu svoj prvi tekst, obliži se koliko, 30 godina od tad. Ja imam dojam da tih 30 godina važno štampanog novinarstva kontinuirano opada. I kad ti važnost profesija opada, ti pomalo imaš sujetu, pa čak ćeš i negativni upliv svoj možda nekad da hiperbolizuješ. Šta hoću da kažem? Hoću da kažem da ja ipak sam prilično uvjeren da je ključna odgovornost za stanje u društvu odgovornost političkih aktera. Da politički akteri su oni ljudi koji donose, da tako kažem, odluke na kojima se... Stani malo, molim te. Ali svaki taj politički akter ima svog novinara. Ima, ali da li je... I onda se kod nas sloboda novinarstva svodi na to, rekao sam ti prije snimanja, kod nas novinar može napisati šta god hoće, ali što mu gazda kaže. Da, ali odlično si to rekao, ali ajmo ovako da kažemo. Da li ti misliš da je taj novinar, da kaže svaki političar ima svog novinara, je li njemu novinar neka siva eminencija, neki savjetnik, ili mu je novinar megafon? Ako mu je novinar megafon, on samo služi... Zavisi kojeg je ranga. Megafon je otprilike, obično bude i megafon. Ali ima Boga mi savjetnik. Da se razumijemo, ima, mi smo to isto tako na neki način gledali... Ako hoćeš kroz možda u tom ključnom periodu 90-ih, da su sigurno, recimo, poznat je taj slučaj da je držao je, ne znam, Tuđman do mišljenja Ivana Aralice ili držao je, ne znam. Ali opet, evo, ako hoćeš taj primjer, koliko god ti danas, kad gledao za neku vrstu srpske nacionalne ideologije, da je vjerovatno trajniji uticaj Dobrice Ćosića u odnosu na Slobodana Miloševića, meni se čini da je ipak, kad je riječ o odlukama koje su uticale na životu svih nas, Milošević imao mnogo važniju ulogu od Ćosića, što se na krajnji način i vidjelo da je ovaj njega, kad mu je trebao, upotrijebio. Dođe se do kontradiktornosti. Pa ne dođe se do kontradiktornosti. Meni se čini, zaista, to je, da li ti sad misliš, ne znam, najuticajniji, ne znam, američki intelektualac je možda Noam Chomsky, nije važno, ne mora biti, može Fukuyama da bude, ali jel ti misliš da je moćni on ili je moćni Biden? Mislim da se, ili recimo kažu da je ovaj Aleksandar Dugin, da on na neki način inspiriše neke Putinove poglede na svijet. Ali na kraju odluku, na kraju je tog 24. februara prošle godine u rano jutro Putin bio taj koji je naredio avijaciji i pješadi i artiljeriji da napadne susjednu zemlju. Tako da mislim da ima nešto i kod novinara, intelektualaca, umjetnika, oni bi, čini mi se, nekad i voljeli da je njihova riječ uticajnija, čak ako taj uticaj nekad je i, da kažem, negativne prirode. E sad taj megafon. Ti si Bošnjak, živiš u Beogradu, pomenuo si Dobricu Ćosića, pomeneš ideologiju tamo, ne znam, nisi pomenuo Matiju Bećkovića, rajde. Zašto se Bošnjaci na ovom prostoru toliko boje Sanua? Da li taj Sanu zaista treba da uništi u Bosni i Hercegovini hrvatski i bošnjački narod, da bude dominantan srpski, ili je i ovo samo zbog megafona? Pa joj, pazi, sad je to... Ajde, prvo jednu stvar da naglasim. Ja zaista, ja sam čovjek, što bi se rekao, koji, što bi rekao Rahmetli Tunjo Filipović, dolazi iz bosansko-muslimanskog kulturno-povijesnog kruga, ali ne osjećam se Bošnjakom. Ja nemam nikakvu ideju da ja pripadam naročito ovoj... A šta si četnik, nisi Bošnjak, nisi? Šta si Bolan? Pa ja sam ja, šta ću biti, čovječe. Ali da se vratimo, to za Sanu je recimo jedna isto potpuna hiperbola bazirana... Ja znam tu priču iz Haškog tribunala kad je Jeffrey Nice za suđenje Miloševiću tražio da mu prevedu memorandum Stanu na engleski. I on je mislio da u memorandumu Stanu vjerojatno stoji Arkan prelazi Drinu, odnosno Savu kod Bijeljine, preko Rača ide. Memorandum Stanu je neka vrsta bizarno ekonomske i politološke analize koja hoće da kaže da je pozicija Srba u... Islačka, a Islamska deklaracija? Islamska deklaracija je također jedan spis koji nema nikakve veze sa Bosnom i Hercegovinom. Čak i u tom spisu on kaže da islamske zemlje su zemlje u kojim postoji muslimanska demografska većina i da tože. I jedna i druga. To si odlično, napravio se dobro zapravo analogiju. U bošnjačkoj i dijelom hrvatskoj javnosti od memoranduma Sanua su pravili neku vrstu ono Mein Kampfa Hitlerovog, dok su, recimo, u srpskoj javnosti ili dijelu srpske javnosti od islamske deklaracije pravili neke u neki vrstu bošnjačkog. I jedna i drugi su, da tako kažem, štiva, da kažem taj izraz. Razumio sam te sve, nadam se i gledalci. I hoću da te odmaknem od toga. E sad mi samo reci zašto onda mi na ovom nesretnom balkanskom prostoru nismo od tekstova Ive Andrića, Nobelovca, Meše Selimovića, da i ne nabrajam sve, pravili to razumijevanje, pravili uvjetno rečeno pozitivni Mein Kampf. Ali, pa to ti je pitanje. Ko da pravi? Zato ti kažem da ljudi su obični čitaoci. Pa jel ti stvarno misliš, mislim, to se može i na tiražima vidjeti, jel ti misliš da je više ljudi pročitalo memorandum ili islamsku deklaraciju u odnosu na derviš i smrt ili u odnosu na prokletu avliju? Pa ti kad pogledaš, samo je pitanje koji tekstovi i koje, da tako kažem, ideološke matrice se, da kažem, promovišu s jedne strane kroz školske programe, s druge strane to što si ti rekao kroz medije i teče koje se mogu iskoristiti. Evo, ako pominješ već Andrića, Andrić oko onog pisma iz 1920. i nekih drugih tekstova, oni su uz neke vrlo, kako bi rekao, simplifikovane hermenautičke registre, pokušavani da budu pretvoreni u neko oružje. Meni se čini da nisu uspjeli, ali opet neki će ti reći. Mislim, ti imaš isto tako danas, ti si čovjek iz Tuzle, u Tuzle prije 20 godina bila na jednom vrlo, formalno govoreći, visokom nivou, jer su svi ti ljudi doktori nauka, neki su i akademici. Mislim da je bio povod, ti ćeš možda bolje znat da li treba Tuzla da ima ili nema ulicu Ive Andrića, pa su onda, meni se čini, na potpuno sulud način interpretirane izvan konteksta neke, da kažem, isječci iz njegove proze, kao da je on pisao neku uputstvo za upotrebu, a ne priče i romane. Dobro, moja Tuzla je u istom razredu imala patrijarha Pavla i Mešu Selimovića. U istoj školi, mislim, ali da, to je dobra priča. Usred razreda, da. U istom su razredu sjedili, nisu išli u školu, isti razred. Isto odeljenje, da. Da, išli, bili skupa su bili. Dobro, ali vidi, kad govorimo o odgovornosti i nas, ljudi koji su u medijima, ja moram nešto reći što je mene zaprepastilo. Zadnjih 10 godina na Nacionalnoj geografiji svaku večer ima dokumentarni film o Hitleru. Dobro. Jer se kod nas morao pojaviti fašizam, ne govorim kod nas, jer se taj fašizam morao, jer ga neko tako upravo reprodukuje da bi došlo do njega. Ja o nekim generalima francuskim, ne znam, ili evo, ne znam, partizanskim, ne mogu vidjeti film na Nacionalnoj geografiji, ali Hitler je stalno. Da li je to svijet toliko iščašen? To je odlično. U isto vrijeme nam govore fašizam, ovo fašizam, ono. To je odlično pitanje. I tjera me da gledam Hitlera. To je pitanje, sad si, ono, dirno si nevjerovatno, da tako kažem, važnu tačku. Hitler je čovjek o kojem je vjerovatno u 20. vijeku najviše stranica uopšte napisano. Dakle, ja sam u jednom radu sam pročitao broj biografskih knjiga, eseja, da ne govorimo o ovim što ti kažeš, je ogroman. E sad, ta fascinacija Hitlerom kao nekim amblemom apsolutnog zla je nešto što je jako indikativno i puno nam govori o nama kao ljudima, kao ljudskoj vrsti i možda o istorijskom trenutku. I hajde, eto, pomenuli smo ga po drugi, treći put potpuno slučajno. Ja se sjećam kad je pokojni Duško Trifunović, mislim, prvi svoj intervju za sarajevske medije, možda si ti radio neki vid, televizijski, ali prvi koji je rađen za pisane medije, mislim da je radila Emir Hadžihafizbegović za Slobodnu Bosnu. I on je rekao jednu rečenicu koja se meni jako dopala, koju su oni izvukli u naslov, a poslije toga ga je 10 ljudi napalo. Duško Trifunović je rekao, svaka priča o zlu je propaganda zla. I ja se sjećam, ja sam imao 23-24 godine, i ja sam se u tu rečenicu ozbiljno zamislio. I onda naravno imaš ljude koji jako vole da pišu, kao što je danas omiljeni žanr nekih naših kolumnista, kako Putina što više uporede s Hitlerom ili ne znam kako reći da su Amerikanci krivi za sve ili bilo šta. I on misli ako on se s oproštenjem, ne znam, da ne kažem se tako izraz, nešto uradi Putinu, da je on time njega uslovno rečeno nešto mu štetu nanio, a zapravo on ga i svojom kritikom vjerovatno jača. I ta, moram da priznam, poslije sam, pazi, Duško je bio jedan od tih ljudi koji nije mistifikovao ni pjesnički poziv, ni neku mudrost. Od svih ljudi južnoameričkog Nobelovca, Johna Maxwella Kucija, južnoafričkog, sam našao na drugi način iskazanu, skoro istu misao da je opasno fokusirati se na zlo, čak i sa namjerom da kritikuješ, zlo je zarazno i može da zapravo... Prvo što je Duško rekao, znači, priča o zlu je propaganda zla. Pametno. Pametno. Ali moram ti kao kolegi reći, recimo da je meni najdraži intervju, aj ti sad rasti, pa ti piši knjige, pa će možda s tobom biti nekad, je sa Izetom Sarajlićem. Joj, to ti zavidim. Na toj prilici Izet Sarajlić je bio čudesan čovjek i čovjek, ako hoćeš, koji isto tako zna, on je u toku, da kažem, rata u Sarajevu bio i ranjen gelerom granate. Neki njegovi, on je jednu od svojih jako lijepih pjesama iz one zbirke koja, mislim, izašla u Novom Sadu, posvetio Radovanu Karadžiću. Neki njegovi zaista kućni prijatelji su ga, da tako kažem, izdali i to, ali kod Izeta Sarajlića nije nikad bilo, čini mi se, te propagande zla. Ima, kad smo kod toga... Znaš tu priču, kad smo kod tih nacionalnih određenja, to je bio jedan čuveni skandal kad je Predrag Palavestra krajem 60-ih u istoriju srpske književnosti ubacio 4 pisca, da kažem, orijentalnih imena. Huseina Tahmiščića, Izeta Sarajlića, Mešu Selimovića i Iskendera Kulenovića. I onda je Bosanska partija insistirala da oni potpišu, da se oni slažu da ulaze u istoriju srpske književnosti. Pazi, dobra je priča. Izet, Meša i Iskender su potpisali bez riječi, a Husein nije da potpisao zato što se nije osjećao kao Srbin. Nego on je bio bijesan što on mora dokazivati da je Srbin. Kao zašto Branko Čopić ne mora da dokazuje, a ja moram. Ali zašto to pričam? Palavestra je taj isti. Je 30 godina kasnije u svojoj knjizi Nekropolje napisao da su srpske granate sa Jahorine istjerala Izeta Sarajlića iz srpske književnosti, u koju on ušao kao u srpsku književnost svojevojno. Tako to je, ali iako su ga istjerali iz srpske književnosti, nisu ga, da kažem, istjerale iz književnosti, iz jedne, zaista, Izet Sarajlić je meni, to, kažem ti, nisam, seo sam ga površno na nekim književnim događajima u Sarajevu, razgovarali smo vrlo kurtoazno, ali kajem ti zavidim ti ako si imao intervju s njim. Nedugo posle intervjua on umro. Ali ajde, to je laka mu zemlja bila, naravno. I sad ono što je možda i najveći razlog zašto sam ja tebe zvao u emisiju, daj mi više pojasni tog Petera Handkea, počeo si pričati. Jesi li ti znao kad ti kreneš u to da ćeš doživjeti što si doživio, šta te je privuklo tamo? I odakle priča Muharem Bazdulj, Peter Handke, Emir Kusturica, ljudi gdje ste, šta ste, šta se je dogodilo? Čekaj, sad, to ima, kako bih rekao, ajde, dva nivoa. Nivo broj jedan je da sam ja Handkea čitao, čudno ću ti zvučati, ali negdje od 92. i 93. kad sam počeo da... Evo ti jedan podatak koji sam u jednom tekstu već napisao, ali televizijski je zabavan. U prvoj čitanci, koja je u nezavisnoj Bosni i Hercegovini odobrena u Ministarstvu obrazovanja u Sarajevu, kojim je tad rukovodio Enes Karić, je bila u gimnaziji za 4. razred gimnazije bila uvrštena Handkeova poezija. Dakle, nisu bili uvršteni brojni kao primjer poezije. Znači, Handke je čovjek 42. godište, on je te 92. imao 50. koju godinu, on je bio svjetski klasik. 96. kada on piše taj čuveni putopis o putovanju u Srbiju, taj putopis on u Njemačkoj ima jako, da tako kažem, kritike u najvećoj mjeri politički osuđujuće. I sad nije važno, njegova pozicija se mijenja, ali očito da su, što se tiče estetske dimenzije, je njegova pozicija neupitna, što na kraju je pokazala i ova Nobelova nagrada. E sad, ja sam o Handkeu, kad me već o tome pitaš, za njegov 70. rođendan, 2012. u decembru, napisao jedan veliki tekst koji je u Vremenu beogradskom izašao na 5-6 strana, koji je, kad je Handke dobio Nobelovu nagradu, pošto o njemu kod nas jako malo dotad pisano, koji je svaki mogući portal tad prenio, jer bio jedan od rijetkih primjera da je neko Handke upisao. E, to je situacija, ja kao čitalac Handkea. Ja sam isto tako u jednoj fazi života se upoznao s Emirom Kusturicom, počeli smo da se što privatno družimo, što nešto i profesionalno da sarađujemo, i Emir Kusturica, kad je osnovao nagradu, kako se nagrada se službeno zove, velika nagrada Andrićevog instituta, on je mene uz jednog penzionisanog profesora Beogradskog univerziteta pozvao da budem član žirija. I mi smo, znači Emir, Jovan Delić i ja, smo te godine za Handkeovu knjigu Drugi mač njemu dodijelili nagradu. I onda je on, bila je korona, to se obično se u januar dodijelio ta nagrada na Savindan, ali kako je bila korona, to je pomirano za maj. I dakle, to ti je sad, ako hoćeš, duh naše epohe. Dakle, ja napišem tekst od 12 šlajfni, što bi se reklo, 6 strana o Handkeu, hvalospjevan, 2012. niko se ne počeše. Ja budem član žirija koja Handkeu da nagradu, niko se počeše. Ja, ne znam, napravim na RTS-u sa Ljubišom Ristićem i Goranom Gocićem TV emisiju Handkeu od sat i po vremena, koju pogleda samo na YouTube-u 50.000 ljudi, a ne znam koliko, 100.000 na televiziji, niko ništa. I onda neko telefonom u nekom hotelu na Zlatiboru snimi video 4 sekundi gdje nas trojica pjevamo i nastane. Pošto si novinar, neću reći bivši, mi imamo još 2 minuta. Meni je ovaj razgovor prijao i moje zadnje pitanje tebi je što ti ne daju da budeš pisac? Pa ne bih rekao da mi ne daju. Ne, postoji udar, jer ostani pisac i bit ćeš pisac. Ne upliči politiku. Što te pokušavaju uplesti? Pa ne znam, pokušavaju uplesti. Ti si rekao, kad si pominjao to novinarstvo, znaš kako se zove ulica u Parizu Albera Camusa? Kaže, Albert Camus, žurnalista je krivan. Ulica Albera Camusa, novinara i književnika. Markes nikad nije bježao. U mom doživljaju svijeta novinarstvo i književnost se isprepliču. Obično jezičke discipline koje na neki način, da tako kažem, pomažu jedna drugu. Ja veliki... Teško je kod nas, većina pisaca ili su, osim što su pisci, su recimo profesori na fakultetu, neki isto, ne znam, rade u marketingu i sve više kao neki copywriteri, tako da ja novinarstvo, ja doživljavam sebe i čini mi se da većina ljudi primarno doživljava kao pisca, a novinarstvo je neki zanat koji ide paralelno s tim i koji se sa pisanjem donekle isprepliče. Hvala ti lijepo što si bio moj gost na kraju ove emisije. Pošto poklanjam svojim sagovornicima neke stvari, odlučio sam tebi da poklonim od Meše Selimovića romane, ne Ivo Andrića, znam da njega znaš na pamet, nego Meše Selimovića i budi to što jesi, budi pisac. Onaj ko s tobom razgovara vidjet će i uvidjet će da u tebi nema trunke, mržnje ni loših stvari zbog kojih bi te trebalo prozivati. Želim ti svu sreću u životu i zdravlje, naravno. Hvala ti, druže. Baš si me, dirno si me da pusti da ja tebi... Ovo je moja knjiga koja je tek izašla prije možda mjesec dana. Zove se Rokoko kalendar i kao što samo ime ovo kaže kalendar, u njoj ima 365 priča u kojoj za svaki dan ima jedna, a svaka priča povezana sa određenim datumom ima nešto što se događa za taj datum. Tako da je zgodna, što jedan moj prijatelj reče, možda više za čituckanje nego za čitanje. Da je, probudiš se, ne znam. Rado ću je pričati, hvala lijepo. Poštovani gledalci, bio je Muharem Bazdulj. Nadam se da je vam prijao ovaj razgovor i ostanite uz naš program. Vidimo se 7 dana u novoj emisiji. Želim vam mirnu i laku noć.